Da, evo ovaj put imamo dvije utakmice protiv Slovačke, vrlo, vrlo teške zahtjevne utakmice kao i svake. Svima je čast biti ovdje i nastupati za Hrvatsku. Ja evo vjerujem u ove cure, naravno nismo svi na okupu, ali to ne treba biti, ne trebamo se bojati toga. Moramo samo biti 200% i svaka odraditi svoj zadatak i ja vjerujem da će sve ići po planu. Ma da, mislim, po dobrom samom običaju, naravno, nismo kompletni, to je nešto što nas prati već od kad smo počeli ovu priču sa ženskom rukometnom reprezentacijom koja se vrlo lijepo razvija i nadam se da će tako biti dalje. Imamo vrlo jednostavne ciljeve. Cilj je doći na svjetsko prvenstvo i tako na svjetskom prvenstvu ostvariti plasman koji bi nam omogućio kvalifikacije za Olimpijske igre prema... Bez obzira koji smo, bez obzira šta i kako je, daćemo sve od sebe da to i ostvarimo.